dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. A ovo znajte, kada bi domaćin znao u koji čas kradljivac dolazi, ne bi dao prokopati kuće. I vi budite pripravni, jer u čas kad i ne mislite, sin čovječi dolazi. Na to će Petar: Gospodine, govoriš li ti tu prispodobu samo za nas ili za sve? Reče Gospodin: Tko li je onaj vjerni i razumni upravitelj što će ga gospodar postaviti nad svojim poslugom da im u pravo vrijeme daje obrok? Blago onome sluzi kojega gospodar kada dođe nađe da tako radi. Uistinu, kažem vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim. No rekne li taj sluga u srcu: Okasnit će gospodar moj, pa stane tuči sluge i sluškinje, jesti, piti i opijati se, doći će gospodar toga sluge u dan u kojemu se ne nada i u čas u koji ne sluti. Rasjeći će ga i dodijeliti mu udez među nevjernicima. I onaj sluga što je znao volju gospodara svojega, a nije bio spreman ili nije učinio po volji njegovoj, dobit će mnogo udaraca. A onaj koji nije znao, ali je učinio što zaslužuje udarce, dobit će malo udaraca. Kome je mnogo dano, od njega će se mnogo iskati. Kome je mnogo povjereno, više će se od njega iskati. Drage sestre i braćo, hvaljen Isus i Marija, Gospodin vam dao svoj mir i dobrodošli pod još jednu smokvu. Evanđelist Luka danas osobito ističe pojam vremena u Isusovom govoru. Koliko često i mi sami mislimo kako imamo vremena za sve u jednome danu, za ovo ili ono, za jednu ili drugu osobu, međutim na kraju dana se nađemo u situaciji da nam vrijeme jednostavno, možemo reći, pobjegne. S pojmom vremena povezan je i pojam motivacije. Ono što volim, za što sam motiviran, rado činim, dok drugo činim jer moram. Nerazumni upravitelj slika je čovjeka koji sve radi jer mora, kako bi nekoga zadivio, i to gospodara. On ne radi iz ljubavi, nego radi poradi pohvale, doduše gospodareve, ali svejedno. Motivacija koja bi trebala stajati iza razumnog upravitelja je ljubav prema gospodaru, povjerenje prema njemu, te ljubav i razumijevanje prema podložnicima. Upravitelj je to što jest jer gospodar u njega ima povjerenja, jer upravitelj je sposoban za svoju službu. Gospodar od upravitelja traži da se brine za sve, što više za živote ljudi u njegovoj odsutnosti. No nerazumni upravitelj to zloupotrijebi, a u taj grijeh zloupotrebe pada jer zloupotrebljava svoje vrijeme. I zatim gospodar dolazi nenadano, neočekivano i nalazi kaos. Svaki je od nas, braćo i sestre, taj upravitelj. Svatko je upravitelj duhovnog života svoje obitelji, svog braka ili svojeg radnog mjesta. Tebi, dragi brate i draga sestro, koji ovo slušate, je to dano također i puno ti je dano, jer da nije, ne bi sada ovo slušala. Pratiš ovaj kanal pod smokvom jer želiš više od svog života, želiš evanđelje svakoga dana u svome životu. Stoga uspravi se i hrabro svjedoči i živi evanđelje koje ti je Isus po svojoj milosti pomogao prihvatiti. I ne boj se. Kome je god mnogo dano, od njega će se mnogo iskati. Kome je mnogo povjereno, više će se od njega iskati. Gospodin ti dao svoj mir.